Ovaj kamp Bira narednih dana trebao bi biti zatvoren. Očekuje se prvo premještanje maloljetnih migranata bez pratnje iz ovog kampa u druge dijelove Bosne i Hercegovine, dok će ostali migranti biti premješteni u kamp Lipa. Osim Bire u Bihaću, očekuje se i zatvaranje kampa Miral u Velikoj Kladuši. Operativna grupa za upravljanje migrantskom krizom čeka prijedlog nove lokacije van naseljenog dijela u Velikoj Kladuši, nakon čega bi bili izmješteni migranti i iz ovog kampa. Pozivamo i zadužujemo Općinsko vijeće Velika Kladuša da predloži lokaciju, odnosno prijedlog relokacije migranata iz samog grada koji su još tu prisutni i Mirala, kako bi se išlo i u pravcu zatvaranja Mirala. Centar Duje kod Doboja jedna je od opcija gdje bi trebali biti smješteni maloljetni migranti bez pratnje, a ujedno je to i prijedlog Ministarstva zdravstva Unsko-Sanskog kantona. Prijedlog Ministarstva zdravstva je bio da to bude do 14.9. Evo, vezali smo se za onaj moment kad nam djeca kreću u školu. Znači, do tada da se maloljetnici bez pratnje izmjeste u Duje. Izvjesno je da mi imamo u kampovima, mislim, oko 150 maloljetnika bez pratnje. Duje ima slobodnih 130 mjesta, ali i taj ćemo problem riješiti. A problemi moraju biti riješeni do zime. Gradonačelnik Bihaća ističe da su problem maloljetni migranti bez pratnje za koje se mora pronaći rješenje, dok se svakodnevno vrši i izmještanje migranata sa ulice. Mi smo na Lipi to i napravili, zbog toga mi smo i radili Lipu da se riješimo problema migranata sa ulice. Nema nikakvog razloga da oni budu po ulicama, da budu u domu penzionera ili u krajnjem metalu. Dakle, policija treba da i vodi na Lipu i da ih gore smješta. Operativna grupa za nadzor migrantske krize Unsko-Sanskog kantona zatražila je od uprave policije Unsko-Sanskog kantona povećanje policijskih kapaciteta na ulazima u kanton, gdje se nalaze policijski punktovi na kojima se vrši kontrola ulaska i kretanja migranata na područje kantona. Na snazi i dalje ostaje mjera zabrane prodaje karata i prevoza migranata unutar kantona.